Dobrodošli poštovani gledatelji u još jedno izdanje naše emisije u kojoj možemo vidjeti kako je likovnim putem tematiziran višestruki identitet žene u dijelima naših poznatih umjetnica Antonije Balić, Anite Parlov i Emilije Duparove u interpretaciji povjesničarke umjetnosti Sande Stanačev-Bajzek. Različitost likovnog stvaralaštva ovih autorica te pluralizam mišljenja na ovu temu snimili smo na izložbi Femininologija u galeriji Kristofor Stanković Starogradske vijećnice u Zagrebu. Ostanite s nama. U organizaciji Hrvatske udruge likovnih umjetnika i likovnih kritičara, a pod počasnim pokroviteljstvom Gradske skupštine Grada Zagreba, u galeriji Kristofora Stankovića predstavljena je druga izložba u nizu iz projekta Žena, povjesničarke umjetnosti i likovne kritičarke Sande Stanačev-Bajzek. Na izložbi pod nazivom Femininologija izloženi su radovi naših triju poznatih autorica Anite Parlov, Antonije Balić i Emilije Duparove, koje u svojim dijelima tematiziraju višestruki identitet žene. Ove autorice različitih svjetonazora i životnog iskustva, svaka na svoj način, različitim likovnim rukopisom tretiraju višeznačni identitet vlastitog svijeta i vlastitog spola, propitkujući arhetipove i stereotipove žene koji obilježavaju evropsku civilizaciju kojoj i mi pripadamo. Ova izložba posebno tematizira onaj moćan, pokretački i stvaralački aspekt žene preobražene u kult. Pred nas će tako stati žena kao osobna inspiracija s civilizacijskim naslagama uloga koje su joj nametnute i koje je prihvaćala sa svojim strahovima, zatočena u stereotipovima, ali i divlja, slobodna, muza i božica, ali i tvarna žena u svojoj ljepoti, ljubavi, snazi života koji daje, u svojoj mudrosti i sa svojim atributima svoga ženstva, kako u predgovoru kataloga piše Sanda Stanačev-Bajzek. Ona koja sudi i odlučuje, koja štiti i pomaže, inspirira i njeguje. Zapadni civilizacijski korpus kojemu i mi pripadamo izrastao je na jednom poimanju, to jest temelji se na poimanju žene koju je obilježila biblijska priča o ženinom posrnuću, dakle ulasku u prvi grijeh, i od te zapravo Eve, naše majke, krenula je priča o ženi kao pokretaču i uzročnici svih zala. No na sreću, s druge strane, imamo priču o, to jest kult obožavanja žene, izrastao na kult oplodnosti, na ženi, majci, ženi koja posjeduje veliku moć, a to je moć rađanja, stvaranja života, koji se zapravo vjekovima inaugurirao u kultu ženskih božanstava, a nekako je kulminirao i u marijanskom kultu, dakle obožavanja djevice Marije. No na tom polaritetu žene griješnice i žene svetice nalazi se bogatstvo ženskog identiteta kojeg samo trebamo pronaći, trebamo posegnuti zapravo u žensku bit i koristiti se onim pravim ženskim arhetipovima kako bi zapravo poradili na svome ženstvu, odnosno na stvaranju i jačanju svoga jastva. Danas u 21. stoljeću kako vi vidite mjesto žene? Divlja, slobodna, majka, supruga, muza ili možda bludnica? Da, danas je doista teško biti žena. U vremenu društva izmiješanih vrijednosti, u vremenu kada ne postoje referentne točke ženskosti i muškosti, u vremenu kada se mi žene borimo biti uz bok i jednake muškarcima, izgubile smo svojom krivicom naš identitet. Naime, žena jest ljudsko biće, ona je iste ljudske naravi kao i muškarac, no u svojoj osobi ona je doista drugačija. Žena danas je, evo da odgovorim na vaše pitanje, sve to što ste pitali, ali ne bih rekla da je ono zadnje. Žena nikako nije bludnica, mada u tom ženskom arhetipu i poimanju žena je i to, odnosno da ublažimo taj naziv. Žena je i majka, žena je i ljubavnica, žena je i radnica, žena se nalazi sve više na vodećim i na ključnim mjestima i pronalazi svoje mjesto i u politici. Ne trebamo se
boriti sa muškarcima njihovim oružjem. Mi imamo svoj identitet, imamo svoju osobnost, trebamo je samo prepoznati sebe i onda je dobro koristiti u životu, kako privatnom, tako zapravo i u svom javnom djelovanju. I mislim da evo velike ženske osobnosti u svijetu, ne samo u nas, to i pokazuju. Odabrali ste tri umjetnice kako različitih svjetonazora, tako i različitog likovnog izraza. Emilija Duparova, Antonija Balić i Anita Parlov likovne su umjetnice, vrlo zanimljive i jake likovne osobnosti u ovom korpusu hrvatske likovne umjetnosti. No, ipak u bazi, u potki, krije se ta jedinstvena priča, priča o ženi koja je evo slobodna i divlja, bila je zatočena možda tim nekim predrasudama, ali je sada oslobođena i zapravo priča o ženi, sve tri koju oslobađaju upravo svojim likovnim djelovanjem. Svako od njih je vrlo individualno prepoznatljiva, stvara jedan svoj, ne bih rekao ženski svijet, nego stvara jedan jaki umjetnički kredo, jaki umjetnički svijet koji se prije svega značajno temelji na njihovoj ženskosti. Progovaraju o sebi kao ženi u ovome svijetu, u ovome društvu i zapravo da progovaraju o problematičnosti njihovih vlastitih unutrašnjih svijetova, a ne o tome koja je njihova pozicija u društvu. Ko je žena? Koji ju to strukturalni okviri određuju u vlastitom civilizacijskom nasljeđu? U bespoštednoj borbi za svoj identitet, u krivim nastojanjima da se izjednači s muškarcem s kojim je zapravo istovjetna, u društvu izmješanih vrijednosti, iako iste, ljudske naravi, žena je ipak od muškarca drugačija osoba. Ta drugačijost žene sadržana je u višestrukosti njezinog identiteta, a ne u uvriježenoj dihotomiji. A dihotomija ljudskosti, podvojenost duše i tijela, razuma i osjeta, često snažno izražena kod suvremenih žena, umjetnica, prisutna je kao tema i u recentnom radu Antonije Balić. Inkjet printom na platnu fiksiranom na vatelinske podloge, ona predstavlja začudni teatar obezglavljenih bijelih lutki, iz čije praznine vrišti čežnja za životom, te depersonalizirane figure bez kostiju kao živućih esencija bivstva, kao simbola pasivnosti, manipulacije i počinjenosti, kako zapaža Sanda Sanačev-Bajzek, zapravo su produkt straha od gubitka vlastitosti, poziv na osobno i kolektivno pročišćenje i težnja za prihvaćanjem i oslobođenjem. Gospođo Balić, je li žena danas slobodna i dovoljno iskreno uvažavana u našem društvu? Pa prvenstveno bi rekla da ja ne radim razliku između muškarca i žene. Mislim da ta spolna razlika je nebitna, da se uvijek radi o osobi. Osoba je slobodna onoliko koliko to želi i koliko u svojem životu donosi odluke koje ju oslobađaju, koje ju vode onim putevima koje odabire. Inače, žena u našem društvu, u Hrvatskoj, u ovom momentu, pa mislim da je u jednoj dobroj poziciji, da sve više položaj žene jača u našem društvu, da se nalaze i na upravljačkim pozicijama na kojima se pokazuju kao vrlo dobre, vrlo sposobno organizirane i sve više žene izlaze u prvi plan. Antonija Balić rođena je u Patni u Indiji, a kiparstvo je diplomirala na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Izlagala je na mnogim izložbama u zemlji i inozemstvu, te je dobitnica brojnih nagrada i priznanja. Zaposlena je na Učiteljskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu u zvanju izvanredne profesorice. Za ovu izložbu pripremili ste posebnu seriju radova. Radi se o printevima na platnu, printevima koji su nastali iz mojih kiparskih radova koje ću izložiti naknadno na jednoj većoj izložbi u Meštrovićevom paviljonu. Ali oni su kao figure se pokazali vrlo fotogeničnim, vrlo interesantnim pripovjedačima i ja sam ih iskoristila u ovim svojim scenama, motivima kao pripovjedače, kao likove koje sam zatim aplicirala na poplune, jer moje grafike na platnu su na neki način stilizacije popluna i sugeriraju tu toplinu, mekoću materijala, spavanje, snove i slično. Evo, na taj način sam pokušala grafiku malo izbaciti u 3D. Tko je zatočen iza ove žice?
Iza žice je zatočen čovjek. Dakle, radi se o figurama koje su namjerno svedene na simbol. One ne sugeriraju niti da je riječ o ženskom, niti o muškom rodu. One su što više i obezglavljene. Dakle, naprosto je tjelesnost izražena i postavljena u prvi plan. I te figure se nalaze u jednom zatvorenom prostoru sa tendencijom da izađu van. One se vidi se na svim mojim radovima da su oni razigrani u smislu borbe, one poznate psihološke fenomena bori se ili bježi. Jel? Oni su zatočeni, ali reagiraju na svoj način, ili će se povući ili će se boriti i izboriti svoju slobodu, samostalnosti. Podržavam tu nekakvu žensku priču. Mislim da je sjajno da se žene kao umjetnice nekako drže i da se grupiraju i da na neki način pokažu taj nekakav ženski senzibilitet. Mislim da je u društvu puno lakše nekako muškarcima i sa izložbama i sa, ne znam, utjerivanjem novaca i sa možda nekim drugim stvarima, njima je nekako lakše i mislim da je ovo zapravo sjajna inicijativa. Na polaritetu žene griješnice i žene svetice stvoreni su brojni stereotipovi ženstva izrasli upravo na krivom poimanju arhetipskih obrazaca, odnosno na filtriranju onih kojima je naše patrijarhalno društvo moglo najbolje manipulirati. Deindividualizacija osobne obrazilje i potreba da se iz druge perspektive sagleda ženu, ovoga puta samu sebe, u potpunosti je naglašena u selfijima Anite Parlov. Fotografiranje vlastitog lica artikuliranog finim, minucioznim crtežom kao procesa samoaktualizacije pruža mogućnost introspekcije, uranjanja u nesvjesno da bi se osvijestilo jastvo, kalendar prirode. Krećući se slijedovima osobne personalizacije preko predstavljanja vlastitih uloga, maski koje joj nameće društvo, njihovih prevladavanja i skidanja nametnutih lica, dolazi do samosvjesnosti, do pogleda u sebe. Ja sam zadnje godinu dana zapravo vodila dnevnik slika, vlastitih slika, autoportreta. Svaki dan sam bilježila jedan, a onda je ovo nekako proizašlo iz cijelog tog projekta. Ideja je bila da to bude 365 dana. Moram priznati da sam došla negdje do 280. dana i stala sam. Bio je to jedan moj intimni zapis mene, žene, ne samo mene, nego vjerojatno i svake žene koja prolazi kroz neke svoje probleme, kroz svoja traženja, kroz odgovore, odgovornosti, pa je tako nekako nastala i ova izložba. Kako vidim danas ženu? Kao izuzetno odgovornu, savjesnu, samosvjesnu, nježnu, senzibilnu, strastvenu osobu kojoj nije lako u životu, jer mora istovremeno brinuti o sebi, a prije svega o drugima. I to je jedna borba iz dana u dan, od kad se ujutro probudite do kasno navečer, i u tom cijelom periodu tražite malo vremena iza sebe i borite se da sve funkcionira. Mislim da su žene prekrasna bića i da svojim postojanjem opravdavaju puno toga, a ako uspijevaju se još nešto istvarati, onda je to nekako ispunjenje svake osobe, a pogotovo žene. Anita Parlov, rođena u Zagrebu, diplomirala je na Akademiji likovnih umjetnosti u klasi profesora Mira Vuce. Kao profesorica stručnih predmeta radi u školi primijenjene umjetnosti i dizajna u Zagrebu, a predaje i na učiteljskom fakultetu kao vanjska suradnica. Redovito izlaže slike, skulpture i crteže na samostalnim i skupnim izložbama kako u zemlji, tako i u inozemstvu, a dobitnica je i nekoliko nagrada i priznanja za svoj umjetnički i likovno-pedagoški rad. U selfijima ili autoportretima, gomili autoportreta Anite Parlov, itekako vide gotovo opsesivno traženje sebe kroz umjetničko izražavanje, odnosno stalno. To je kao neka vrsta seizmografa koji u njoj mjeri njezine potrese, njezina smirenja itd. Oni više registriraju čustvo, raspoloženje, od tuge do veselja. Zapravo svaki dan, svaki sat svoga života ona prati svoj unutarnji puls. Kakav je doživljaj ponekad se zagledati u sebe? Ovisno, od dana do dana, od trenutka do trenutka. Ponekad to može biti izuzetno traumatično iskustvo, ponekad to može biti izuzetno lijepo iskustvo, ali mislim da prije ili kasnije svatko od nas mora pogledati sebi u oči i razgovarati sam sa sobom i spoznati neke
stavove, vrijednosti, sudove koje nosi u životu i svoje vlastite odgovornosti. Emilija Duparova, rođena u Splitu, diplomirala je slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, a od 1996. boravi u Rijeci, gdje kao redovita profesorica radi na Akademiji primijenjenih umjetnosti. Uz pedagoški rad aktivno se bavi slikarstvom, multimedijalnim projektima, instalacijom, fotografijom i video. Za umjetnički rad te rad u struci dobitnica je značajnih nacionalnih i međunarodnih nagrada i priznanja. Inicijaciju ženstva objelodanjenu u brojnim mitološko-religijskim sistemima kao silazak Božice u podzemni svijet i vlastitu nutrinu do vječno goruće podzemne vatre, Emilija snažno rasplamsava u svojim dijelima kroz ciklus Liberta. To je ulazak u samo vrelo naše višestrukosti, u naš jedinstveni arhetip, kako piše Sanda Stanačev-Bajzek. Liberta je divlja, slobodna žena, uprizorena božica iz davnina, obdarena sposobnošću iščitavanja praiskonskih znakova skrivenih u dubokim bunarima naše duše. Nago žensko tijelo, zaustavljeno u plesno-ritualnu figuru, stopljeno na obrađene slikarske strukture sa snopom projekcije, doslovnom bujici vatre, zrcali nam našu bit. Pa iako je riječ o autoreferencijalnosti, vizualizaciji osobnih meditativnih stanja i senzacija, Emilijina žena egzaltira elementarnu snagu, kreaciju, intuiciju, strast i mudrost, postajući simbol istinskog arhetipa žene. Tri umjetnice, Antonija Balić, Anita Parlov i Emilija Duparova, svojim životom i djelom utjelovljuju temeljne ženske principe koji se kroz složenu morfologiju i interdisciplinaran pristup slici jasno iščitavaju iz njihovih likovnih radova predstavljenih na ovoj izložbi. U svom bazičnom izričaju tematiziraju vlastiti identitet prolazeći općim mjestima naših civilizacijskih spoticanja, spolnosti, osobnim slobodama, moralom, nametnutim ulogama. Otkrivaju i oslobađaju ženu, prikazujući ju u višestrukosti njezinih uloga. Ženu koja je sišla sa svog nebeskog trona do zemlje, do utrobe, do sjemena. Čuvaricu vječitog plamena koja je prošla inicijaciju vlastite duše i ostala ista, samo žena. Njihove likovne priče, kako kaže Sanda Stanačev-Bajzek, nadilaze matično vrijeme, postajući opće i univerzalne, primordijalne i suvremene, dokazujući da velike teme nisu ni ženske, ni muške, već samo ljudske. Toliko u ovoj emisiji, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama i ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!